Dobro veče, poštovani gledatelji, započinje prvi ovotjedni dnevnik. Evo što donosimo. KBC Osijek nakon punih 20 godina ponovno ima ambulantu za parodontologiju. Prva dva mjeseca rada kroz nju prošlo već 200-tinjak pacijenata. 2021. donijela turistički oporavak Osječko-baranjske županije. Rezultati na 76% onih rekordnih iz 2019. Najviše domaćih gostiju. Oko 1% svih godišnjih vatrogasnih intervencija u Hrvatskoj događa se zbog neispravne božićne rasvjete. Građani, oprez! Nakon punih 20 godina KBC Osijek ponovno ima ambulantu za parodontologiju. Jedinu sve do Zagreba, što će brojnim pacijentima s istoka Hrvatske uštedjeti i vrijeme i novac. Ambulanta je na Zavodu za maksilofacijalnu i oralnu kirurgiju opremljena zahvaljujući sredstvima županije, grada, same bolnice te donacijama, a u prva dva mjeseca rada kroz nju je prošlo već 200-tinjak pacijenata. Nova ambulanta za parodontologiju KBC-a Osijek, jedina takva sve do Zagreba, nakon što je u punih 20 godina Osijek nije imao. Vršimo spašavanje i prevenciju svih parodontoloških pacijenata koji su izloženi. Na taj način štitimo zube, očuvamo konture gingive i zubnog mesa, produžujemo vijek svakoga zuba. Parodontitis je moderna bolest današnjeg vremena, uz to se dešava i problem sa implantatima, to je periimplantitis, tako da je naša ambulanta jedina na toj regiji sa suvremenom opremom uz pomoć i krvne plazme, na taj način ćemo poboljšati kvalitetu naših pacijenata. Koji su zbog parodontoze do sada morali u Zagreb, pa će im otvaranje ove ambulante na Zavodu za maksilofacijalnu i oralnu kirurgiju uštedjeti i vrijeme i novac. Uglavnom su to, najmo reći, pušači. Kako stariji, tako i mlađi. Ima sve više mlade generacije, što bi se reklo da sad ne idemo u neko regije djelovanja svega toga, nego mlade generacije slabije provode higijenu u nekom smjeru i na taj način dolazi do većeg izlaganja. Nije primarno parodontitis, nego bude i gingivitis, odnosno upala gingive i zubnog mesa. A o kako se raširenom problemu radi, svjedoči činjenice da je u prva dva mjeseca rada kroz ovu ambulantu prošlo već 200-tinjak pacijenata. Ovoga prijepodneva obišli su ju i osječki gradonačelnik i zamjenik osječko-baranjskog župana, jer upravo su grad i županija financijski pomogli u njezinom otvaranju. Grad Osijek je pomogao opremanje u vrijednosti od 85.000 kuna financijskom pomoći. Iako nismo osnivač kliničkog bolničkog centra, grad Osijek 2021. godine izdvojio pola milijuna kuna financijskih pomoći kliničkom bolničkom centru. Uskoro ćemo do kraja godine, znači ovih dana, dati financijsku pomoć za ginekologiju, a u 2022. godini smo izdvojili u proračunu pola milijuna kuna kao i 2021. godine. Obišli smo novi odjel parodontologije u kliničkom bolničkom centru Osijek, u kojem je županija Osječko-baranjska sudjelovala u iznosu od 100.000 kuna za opremanje i uređenje samog odjela. Čuli smo evo od prethodnika da cijeli istok Hrvatske gravitira ovoj ambulanti koja je prva na ovom području do Zagreba, a to je otprilike oko 900.000 stanovnika. U zadnje 4 godine Osječko-baranjska županija je pomogla sa iznosom od nešto više od 3 milijuna kuna. Parodontološka ambulanta otvorena je zahvaljujući sredstvima županije, grada, same bolnice te donacijama, a bez obzira što je u planu izgradnja novog KBC-a u Gadskoj ulici, ulaganja u postojeći ne prestaju. U zadnjih 5 godina u Klinički bolnički centar Osijek za medicinsku opremu investirano 145 milijuna kuna. Samo za medicinsku opremu i nekih 11-12 milijuna kuna za nemedicinsku opremu. Evo, sami vidite, to je značajan iznos i dobrim dijelom smo one kritične točke gdje je oprema bila zastarjela, smo uspjeli to zanoviti. Često se zna reći kako su rijetki oni koji su u Slavoniju i Baranju došli jednom, jer tko god dođe, zaljubi se u ovaj dio Hrvatske, a gostoljubivost ljudi tjera vas da dođete opet i opet. I upravo je to formula koja se pokazala uspješnom i kada su u pitanju strani, ali i domaći gosti. Uglavnom, zahvaljujući ovim drugima, 2021. vratila je turizam na istoku zemlje na puteve iz rekordne 2019.
Hrvatska je mala zemlja, no velika većina Hrvata naviknula je svoja putovanja ograničavati na ljetni odmor kada se ide na more. Eventualna ostala putovanja uglavnom vode u inozemstvo, a istovremeno svoju zemlju ne poznajemo dovoljno. I koliko god pandemija i ograničenja koja nam stavlja bili strašni, donijeli su i nešto dobroga. Putovanja unutar granica Lijepe naše. Na odmor baš i razgledavanje Slavonije, Baranje, nikad nismo bili, Vukovar, Osijek i ljepote vaše da vidimo. Koliko ste dana proveli, kako ste zadovoljni? 3 dana smo bili, prekratko i prezadovoljni. Ovdje ste bili smješteni na seoskom gospodarstvu Ivica i Marica, kakvi su domaćini? Prijatni, ljubazni, uslužni, uvijek na raspolaganju. Sad kad kažete da je bilo prekratko, znači li to da ćete se i vratiti? Naravno. To su riječi koje na ovom seoskom gospodarstvu, ali i svim ostalima, čuju od svakoga gosta. Dođeš i ti si zaljubljenik u Baranju, priča se dalje širi, mi na taj način u stvari širimo krug naših gostiju, ljudi odlaze puni dojmova, zadovoljni su sa uslugom, nije se izgubila toplina ljudskosti, vrlo su zadovoljni sa odnosom ljudi prema gostima. Priroda je prekrasna, hrana je odlična i jednom kad dođu, postaju gosti prijatelji. Dobar dio gostiju dolazi bez prevelikih očekivanja i onda se ugodno iznenade. No i kada se vrate, uvijek imaju nešto novoga za vidjeti. Ja sam sretna što se u Baranji stalno nešto dešava i ja u principu imam i gostima koji su već bili uvijek ponuditi nešto novo. Uvijek im baciš neku bubu u uhu da je još nešto ostalo i evo ih ponovo. Upravo je to cilj i turističkih zajednica. Uz okretanje domaćim gostima natjerati ih da se iznova i iznova vraćaju, a da istovremeno ako to žele mogu izbjeći gužve. Ono što je specifično Slavonije i Baranje je upravo ta neka vrsta autentičnog doživljaja koje nudimo, koji nema te masovke koje more nosi sa sobom i ja bih rekla da je koronavirus donio i svojevrsni poziv na buđenje i ostatku Hrvatske da i Slavonije i Baranje ima što da ponude. To smo vidjeli po blokiranju nekih kuća za odmor koji su stvarno bili van svih očekivanja puni i 200% više u odnosu na 2019. Godinu tijekom 2020. A u 2021. je nastavilo još i bolje. Od početka godine do danas smo na otprilike 169.000 noćenja. To znači da smo u odnosu na isti period prošle godine u porastu od 48%, odnosno u odnosu na rekordnu 2019. godinu smo na 76% tih rezultata. Znači, rezultati su, ja bih rekla, bolji nego što smo očekivali. Turisti na proputovanju do morskih destinacija pobrinuli su se da ona ljetna crna rupa kontinentalnog turizma ne bude tako crna. Sada ostaje još siječanj. Planiramo agresivniji nastup prije svega na domaćem tržištu. Igrat ćemo se malo i sa pojmom i skijanja i tako bit ćemo klasično malo provokativni kako i jesmo zadnjih nekoliko godina. Prva kampanja sad kreće u 12. mjesecu i to će biti jedan poziv na hedonističko zimovanje u Slavoniji i cilj je da s njom pokrijemo dio i prvog mjeseca, a onda kreće i period i maškara, znači i kampanje s kojima ćemo ići i u tom periodu. U turističkoj zajednici se nadaju da će ta kontinuirana jača prisutnost na nacionalnoj razini prvih 6 mjeseci uroditi plodom. U Vukovaru je održana druga sjednica koordinacije župana, gradonačelnika i načelnika Vukovarsko-srijemske županije na kojoj je predstavljen 160 milijuna eura težak plan industrijske tranzicije Panonske Hrvatske. Strateški okvir za razvoj regionalnog gospodarstva u 8 kontinentalnih županija usredotočen je na 5 prioritetnih industrija, a kao glavno razvojno područje Vukovarsko-srijemske županije odabrana je poljoprivredno-prehrambena industrija. Panonska regija čini 40% ukupnog teritorija i obuhvaća gotovo trećinu ukupnog stanovništva Hrvatske. Od 10 najvećih hrvatskih gradova, čak 4 se nalaze upravo u ovoj regiji. Razvoj 8 županija ove regije dio je plana industrijske tranzicije Panonske Hrvatske. Negdje je projicirana vrijednost je 160 milijuna eura, znači za plan tranzicije, to je ovih 5 slavonsko-baranjskih županija plus znači Karlovačka županija, Sisačko-moslavačka i Bjelovarsko-bilogorska. U pravilu je plan tranzicije se usmjerava na, kako sama riječ kaže, u pravilu tranziciju industrije u novoj financijskoj perspektivi 2021-2027. godina. Uz poljoprivredno-prehrambenu, drvno-prerađivačku te metaloprerađivačku i strojarsku industriju, planom su obuhvaćene još i informacijsko-komunikacijske tehnologije te turizam. Dobro je da nas je Svjetska banka prepoznala kao jednu od županija gdje vide svoj hub za prehrambeno
prerađivački sektor. Znači, hub bi bio za svi 8 županija. Vukovarsko-srijemska županija ima velika očekivanja i od nove EU financijske perspektive, te već imaju više od 230 projekata spremnih za investicije teške oko 4 milijarde kuna. Što se tiče same razvojne agencije, trenutno smo na 59 projekata, znači što u pripremi, što u provedbi, što u evaluaciji, vrijednost im je veća od milijardu i 2 milijuna kuna. Znači, imamo projekte spremne, čekamo natječaje, kada se raspišu, županija je spremna. Čelnicima Vukovarsko-srijemskih gradova i općina predstavljena je izrada mreže linija javnog prijevoza autobusom. Prijevoz učenika koji je zapeo u nekom međuprostoru, dok se ne izradi mreža linija, ne mogu se sklopiti ugovori, ne može se provesti natječaj, a ukoliko ne provedemo natječaj, naši prijevoznici su jednostavno u kolapsu, tako da naći ćemo neko hibridno rješenje kako bi se taj problem prebrodio. Vukovarsko-srijemski župan još jednom je upozorio na ozbiljnost korona krize kojoj se i dalje ne nazire kraj. Svjedoci smo toga da se broj zaraženih ponešto i smanjuje, ali broj umrlih se drži konstantan i povećava s tendencijom prema mlađim osobama, što u svakom slučaju je jednako teško i za starije i za mlađe. Međutim, očigledno da ovakav način borbe će se morati protiv epidemije, da ćemo morati ozbiljnije shvatiti i malo se ozbiljnije držati svih onih mjera koje su se i do sada provodile. Zaključeno je kako korona kriza i dalje ostavlja negativne posljedice na poslovanje poduzetnika na hrvatskom istoku, te će županija osmisliti nove programe pomoći za gospodarstvenike. Iza nas je treća nedjelja Došašća u kojoj su mnogi građani u svojim domovima upalili treću adventsku svijeću, poznatu i kao pastirska, koja slavi radost i veselje. Treća svijeća upaljena i na adventskom vijencu ispred Osječke konkatedrale, a gradonačelnik Ivan Radić ovaj put čast paljenja svijeće prepustio osječko-baranjskom županu Ivanu Anušiću. I ovu nedjelju obilježilo je loše vrijeme uz snažan vjetar, no neke građane ni to nije spriječilo da poprate paljenje svijeće ili adventiraju. Adventska nedjelja u gradu Osijeku ove godine nije prošla bez kiše, snijega ili olujnog vjetra, ali i dobrog raspoloženja. Kako se bliži Božić, što je neugodnije vani, toliko je ugodnije u srcu. Čast upaliti treću adventsku svijeću pripala je osječko-baranjskom županu. Drago mi je zbog toga, grad Osijek, gradonačelnik grad Osijeka, evo, dopustio i naravno evo, ukazao tu čast meni da mogu paliti treću adventsku svijeću, što mi je naravno jako drago. I možda nešto reći o trećoj adventskoj svijeći, to da se ona pali i takozvana pastirska svijeća. Koja simbolizira radost i veselje. Prva asocijacija odmah su oni najmlađi, a oni ovoga prosinca mogu uživati i na Trgu slobode. Zabava za djecu, ovako je najviše radi djece. Jesi stiglo nešto pojesti, popiti? Da, naravno. Ima, znači. Ima. Izašli u šetnju, da, iako je hladno, ali dobro, nema veze. Vikend valja iskoristiti. Naravno, kad smo slobodni za vikend, kad ne radimo, onda malo prošetamo i nešto pojedemo, popijemo. Kako vam se sviđa? Pa mislim da je najljepši do sad, najveći sigurno, baš je lijepo, jako. Kad god možemo, idemo, tako da iskoristit ćemo, dokle god traje. Šta se to fino uzelo? Po fritule s čokoladom, ništa bez toga. Potkupite ove najmanje za šetnju. Maši, Saro. Jesi vidio da je Djed Mraz ovdje? Da. I? Kako ti se čini on? Lijep. Dobar je, lijep je, ha? Ne bojiš ga se? Ne. Reci mi, jesi li bio dobar? Jesam. Cijele godine ili? Cijele godine. Znači, moglo bi biti nekih poklona, ha? Da. Ove godine su svi dobri, djeca posebna, a htio bi se samo osvrniti da su u svim mjesecima ostalim, kao u ovom mjesecu, pa bilo bi tako lijepo na ovoj planeti živjeti. Znači, bit će nekih poklona, izgleda. Poklona, more. Ne možemo ih napraviti koliko pisama je stiglo.
Dobroj djeci darovi, radost i veselje, odraslima toliko potreban mir i spokoj u srcu. Ne čudi da se došašće naziva najljepšim razdobljem godine. Želim evo ovim putem, možda već sada, 13 dana prije Božića, iskoristiti priliku i zaželjeti blagoslovljen i sretan Božić svima onima koji su našoj županiji, naravno i svi oni koji nas gledaju i van naše županije i koji će nas čuti i vidjeti u ovom prilogu i naravno poželjeti sve najbolje povodom Božićnih blagdana njima i njihovim obiteljima. Oko 1% godišnjih vatrogasnih intervencija u Hrvatskoj odnosi se na požare uzrokovane neodgovornim korištenjem božićnih dekoracija ili pirotehničkih sredstava. Neodgovorno ponašanje ili neznanje mogu dovesti do materijalne štete, ali i ugroze ljudskih života. Iz Hrvatske vatrogasne zajednice i ove su godine objavili edukativni film kako bi pozvali građane na dodatan oprez. Osječki vatrogasci upozorili su pak na najčešće rizične okolnosti s kojima se susreću, ali i napomenuli da još uvijek u mnogim osječkim domovima nema vatrogasnih uređaja, a senzore dima da ne spominjemo. Pred blagdansko ukrašavanje može se za svega nekoliko sekundi pretvoriti iz idile u katastrofu. Svake godine u ovo doba vatrogasci imaju bar nekoliko intervencija jer se vatra proširila gdje nije trebala. Mogu reći da je to u ukupnom zbroju intervencija 1%, a odnosi se na otvoreni plamen, dakle te svječice ove dekorativne svječice koje su u elektrokontaktu. Dakle, opreza nikada dosta, treba ga proporcionalno broju i vrsti ukrasa, jer svaki blagdanski ukras može biti zamka za sebe, upozoravaju vatrogasci, jer kad nevolja krene, brzo izmakne kontroli. Vidite ovdje početni požar i sada vidite koliko se u kratkom vremenskom razdoblju ovaj prelijepi bor koji je mirisan, uredan, fin, ali sada na kraju je neprijatelj našeg stambenog doma. U 15 sekundi, pogledajte, cijeli prostor je već zadimljen. Opasnost može predstavljati i vješanje lampica po metalnim materijalima, dakle olucima, ogradama i sličnome. Nije namjena takih ukrasnih lampica da se stavljaju na takve materijale iz razloga ukoliko dođu do oštećenja izolacije, a postoji uvijek mogućnost zbog vjetra ili kontakta neizolirane žice sa vremenskim uvjetima, dodirujući bilo kakvu metalnu površinu može dovesti do strujnog udara. Ostavljanje svijeća bez nadzora, korištenje prskalica, električnih lampica koje nisu po euronormama i prijeteći kratki spojevi, sve to može dovesti do materijalne štete, pa čak i katastrofa, zbog čega zadnjih nekoliko godina zaredom Hrvatska vatrogasna zajednica ususret blagdanima objavljuje promotivni film o odgovornom korištenju božićnih dekoracija. Uz njega osječki vatrogasci preporučuju i posjedovanje vatrogasnog uređaja kao i detektora dima u svakome kućanstvu. Mi u vatrogasnoj postrojbi pokušamo apelirati preko osiguravajućih društava da na neki način donesemo barem te javljače koji su na baterije i koji sigurno mogu pomoći u početnom razvijanju požara. Postoje ti detektori i oni se isto tako lako ugrađuju. Ne trebamo biti građevinari da bi to ugradili, ali sigurno nas mogu upozoriti na opasnost koja nam prijeti. Svaka poduzeta mjera opreza dobrodošla je i uskratiti može kako vatrogasce nepotrebnog angažiranja, tako i ukućane od opasnosti, stresa i nepotrebne štete. Nogometaši Osijeka domaćom su 3:1 pobjedom nad Šibenikom u 19. kolu ponovo izbili na vrh ljestvice prve HNL. Bijeloplavi su uraganski otvorili susjed pred oko 1200 gledatelja u gradskom vrtu te poveli pogodcima Argentinca Mjereza u trećoj i Slovenca Bohara u 6. minuti, ali su Šibenčani smanjili vodstvo već u 7. minuti pogotkom Marina. Sjajno prvo poluvrijeme, Osječani su okrunili pogotkom Mađara Kleinheschlera nakon sjajne akcije u 33. minuti. Mjerez je tako prekinuo svoj tromjesečni, a Bohar svoj četveromjesečni golgetarski post. Osječani su se vratili na vrh ljestvice s 39 bodova, dok drugoplasirana Rijeka zaostaje 2 boda. Na trećem mjestu je Dinamo, a na četvrtom Hajduk sa po 34 boda, s tim da Zagrepčani imaju 2, a Splićani
jedan susret manje. Mislim da smo zasluženo vodili nakon tih 7 minuta 2-1, ali i zasluženo pobjedili. Velike čestitke ekipi koja je stvarno danas dala opet svoj maksimum. Prvo poluvrijeme odigrala sjajno, drugo održavala rezultat. Nismo previše ulazili u rizik u drugom poluvremenu, ali moramo biti zadovoljni. To je najvažnije da se 3 boda ostale tu. Mislim da smo odigrali jedno dobro prvo poluvrijeme gdje smo stvarali šanse, dobili gol, mogu reći tako slučajno što nismo smjeri, ali dobro što je tu je. Odmah smo zabili za 3-1 i mislim da smo baš dobro izgledali i drugo poluvrijeme samo kontrolirali ovu utakmicu. Imali su oni jednu šansu koju je Malinica izvadio i mislim da je bilo to. U 20. ujedno i posljednjem ovogodišnjem kolu Osječani gostuju na Splitskom Poljudu u nedjelju 19. prosinca. Utorak će u većini zemlje proteći uz umjereno do pretežno oblačno vrijeme, mjestimice uz malo kiše, u gorju snijega, a početkom dana ponegdje i magle, koja lokalno može biti i dugotrajnija. Na kopnu će puhati uglavnom slab vjetar. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od minus 3 do 3, a najviše dnevne između 2 i 6 Celzijevih, s time da će na istoku zemlje poslije podne na mnogim mjestima biti hladnije od jutra. Pratili ste Dnevnik Osječke televizije. Do idućeg viđenja. Lijepi pozdrav!